Čekaj. Dečki, vaka se, dojete. Prvo kutka me skele. Dve grubi kilo, čekaj se. Čekaj, to znači. Možete malo, možete širom. Znači, mogu bitna rabota. Mogu bitna rabota. Ništa ne pravime bez instrukcija. Da se sigurno neka se čisti uvijetom. Skoro rabota. Možete nikad dokaz za ovu. Znači imamo dvije ekipe. Imamo dvije ekipe. Prva ekipa tekne tamo stranično. Kooperativno. Vebovac, skrite praci kod je dao. Ajde, trojica tamo, trojica u drugata strana. Rašistite ga uđe to. Trojica nama, trojica desno. Da, to da vidio ljudi čvoro da vidio.
се сеќам како Берлинскиот зид кога го руши. Ажо. Петър.